Dragi slušatelji Radio Marije, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Svjedočanstvo doktorice Glorio Polo. Ovo je 7. emisija o kojoj govorimo o svjedočanstvu doktorice Glorio Polo, koja se u jednom trenutku života našla između vrata raja i pakla. U prošlim izdanjima govorili smo, odnosno u 6. emisiji govorili smo o svjetkovanju dana Gospodnjega, nedelje i poštivanja oca i majke kako bi dobro živjeli na zemlji, koja je u biti i 4. Božja zapovijed. Nadam se, dragi slušatelji, da ste mi danas dobro. Još malo korona koja je u našim gradovima, našoj državi, nadamo se da će ona ubrzo proći, kako nam se ljeto bliži, nadamo se da će ona nekako po strani sakrit se kao mahovina na sjeveru drveća ili kao što gripa pobjegne i čeka hladnije i mračnije dane, tako se nadamo da će i korona isto učiniti. Nadam se da ste mi još jednom dobro i zdravo. Koliko prvi put slušate ovu emisiju, govorimo o svjedočanstvima doktorice Glorio Polo, koja se našla u kliničkoj smrti nakon što je, možemo reći, iznenada pogodio grom, nju i njezinog nećaka. Nećak je na licu mjesta ostao mrtav, dok je ona dva puta oživljavana iz kome, gdje je doživjela kontakt sa Isusom Kristom, sa Bogom, ali naravno i sa rajom i sa paklom, a naravno s druge strane i sa Sotonom, na koji način on pokušava da vrbuje ljude kako bi ih ugrabio u svoje ralje. Danas ćemo govoriti o veoma značajnom događaju, veoma značajnom pojmu kojima danas, možemo reći, svijet malo priča, pogotovo u ovom doba korone, a to jeste 5. Božja zapovjed ne ubij, a striktno ćemo se vezati pobačaja. Svakako ćemo na tome najviše vremena i pročitati i diskutirati, dok je sljedeća Božja zapovjed ne sagriješi bludno, koliko nas ona može odvesti na mjesta u kojima mi ne želimo ni zamisliti, kojima mi ne želimo ni samo pomisliti, a kamoli da nam se ona ostvare. Stoga u narednih 15-20 minuta ostanite na valovima Radio Marije i poslušajte 7. Izdanje emisije doktorice Glorio Polo, svjedočanstva. Gospođa doktorica Glorio Polo, rođena je 30. studenoga 1958. godine i u vrijeme nesreće sa munjom 1995. godine imala je 36 godina. Ako netko sumnja ali misli da Bog ne postoji i da je on onostrani svijet stvar za snimanje filmova, ili ako netko vjeruje da je sa smrću sve gotovo, bilo bi dobro da pročita ovu knjižicu. Ali čitajte potpuno od početka do kraja. Sigurno će se vaše mišljenje, ma koliko je bilo skeptično, izmijeniti. Ovdje se radi o jednoj činjenici, o jednom događaju koji je dobro dokumentiran. Gospođa doktorica Glorio Polo, kolumbijka, stomatologinja po struci, kod jedne nesreće umrla, to jest bila je tako teško ranjena da je nekoliko dana ležala u komi i još je jedino pomoću medicinskih aparata održavana na životu. Za vrijeme kome je bila na drugoj strani stvarnosti, u onostranosti, i ponovo se vratila natrag u život, odatle nam donijela važnu poruku. No pročitajte radije sami tu poruku na stranicama ove knjige izravno iz njezinih usta. Bit njezine poruke i njeznog doživljaja nije ništa drugo do pogled na beskrajnu Božju ljubav prema nama ljudima i na njegovo veliko milosrđe. Bog je ljubav, ističe nam i Papa Benedikt XVI u svojoj enciklici. Ne ubij, pobačaj. Kada smo u mojoj knjizi života došli do 5. Božje zapovjedi ne ubij, mislila sam, konačno tu nemam što sebi prebaciti, jer nisam nikoga ubila i nikoga smaknula. I na svoje veliko zaprepaštenje, Gospodin Bog mi je otkrio posve drugo. Pokazao mi je sasvim jasno da sam ja bila grozna ubojica. I ubojstva u koja sam bila zapletena pripadalo su osim toga s takvim ubojstvima koji su očima Gospodina među najgorima, naime pobačaj nerođene djeci. Pripazite sada dobro, moć i utjecaj koje sam svojim novcem stekla zaveli su me na to i doveli da financiram ne samo jedno, nego više, da ne kažem mnoge pobačaje. Moj novac je učinio te pobačaje moćnima, jer sam ja uvijek govorila, žena ima pravo odlučiti kako će ostati noseća i kada ne. Njezin trbuh pripada samo njoj. I pogledajte sada, u mojoj knjizi života
Stajalo je crno na bijelo i to je bila teška bol za mene. Ovdje to vidjeti i konačno shvatiti. U kakav gnusan zločin sam po svom novcu bila upletena. I to je neizbrisivo stajalo u mojoj knjizi života. Jednu djevojku koja je imala tek 14 godina, nagovorila sam da izvrši pobačaj. Ja sam bila njezina učiteljica u profesiji. Kada netko nosi u sebi otrov, tada u njegovoj okolini ne ostaje ništa zdravo. Na sve koji dolazi dodir s tim čovjekom, on utječe negativno. Oni dolaze u dodir s otrovom i postaju sami zatrovani i otrovani. Dalje, još posve mlade djevojke, tri moje nećakinje i zaručnica jednoga moga nećaka su izvršile pobačaj. One su bez razmišljanja došle k meni, jer sam ja s velikim novcem sve rješavala i bila sam tako dobra. Ja sam bila dobra tetka koja uvijek sve pozivala, dobra tetka koja im je pričala s novinama i svijeta mode koja im je uvijek predstavljala najnoviju moć i također često kupovala. Ja sam bila ona koja sam savjetovala tim mladim bićima kako se učiniti privlačnim, kako se mogu upleti u društvo glamura i kako mogu svoje mlado tijelo pokazivati drugima što je više moguće seksualnim i izazovnim. I zamislite, moja sestra mi je poslala i povjerila svoju djecu u punom povjerenju i kako sam ih ja pokvarila i prostituirala. Da, ja sam ta mlada bića koja su bila još napola djeca dovela do prostitucije. I to je bio dalji zločin koji vapije u nebo i strašan grijeh, koji stoji na listi najodvratnijih prijestupa pred gospodinom, odmah nakon pobačaja. Jer sam tim mladim djevojkama rekla sljedeći. Moje drage djevojke, ne budite lude, makar vam vaše majke tako mnogo govorila vrijednosti djevičanstva, stidljivosti i čistoći, to treba povezati s onim što su njihovi roditelji živjeli u prošlosti. A njihov svijet nije sadašnji svijet. One su zarobljene u prošlosti, one su postupile živjeti slobodan i moderan život. Vi morate imati razumijevanja za to. A vi same trebate se priključiti modernome životu, uživati slobodu koju smo mi žene izborile i ostvarile sve posve kao žene. Dakle, poslušajte ih, imajte razumijevanja za njih jer one ne mogu drugačije, ali nemojte radi toga pokvariti svoj mladi život. Vaše majke s vama govore o Bibliji koja je stara 2000 godina. One nisu više osuvremene. I župnici su odbacili moderno i ne žele ići s vremenom. Oni propovijedaju samo ono što im papa kaže, a papa nije prilagođen vremenu, papa izvan mode. A svaki moderni čovjek koji još njega sluša glup je i sam je kriv ako svoj život ne može pravo uživati. Pogledajte otrov koji sam bacila na ta mlada, nevina, djevičanska srca. To je jednostavno nezamislivo, monstruozno. Te sam mlade djevojke također naučila kako najbolje mogu uživati u svojem tijelu i seksu. Pri tome sam im upozorila na to kako je važno čuvati se začeća. Iznijela sam im sve meni poznate metode. Ja sam pod naslovom Savršena, samostalna žena informirala o svim rizicima i očuvanju začeća kod spolnog odnosa. Jednog dana dolazi jedna od tih djevojaka, naime ljubavnica mojega nećaka, koja je imala tek 14 godina, meni u ordinaciju. I ono što vam ovdje iznosim vidjela sam osobno uneseno u knjigu mojega života. Došla je dakle k meni u ordinaciju i ispričala mi je gorkim suzama. Gloria, ja sam ipak tako mlada, praktično sam i sama dijete, pa ipak sam već trudna. A ti, glupačo, nisam li vam objasnila kako se zaštititi? Na to je ona odgovorila i dalje plačući. Da, ali to nije dobro funkcioniralo. I po uvidu u moju knjigu života vidjela sam da im je gospodin poslao to mlado stvorenje da je sačuvam od velike gluposti. On je htio da je sačuvam da ne padne u ponor, da je od toga odvratim da pobaci svoje djetešce. Jer pobačaj veže težak lanac oko našega vrata, koji nas pritišće do zemlje koju mi tada jedva možemo sa sobom vući. On uzrokuje bol koja nikad ne prestane u našem životu. To je besmislena svijet da smo ubili, dakle da smo ubojice. Pritome je najgore da nismo ubili bilo koga nego svoje vlastito meso i krv, svoje vlastito dijete. Najgore u slučaju ove djevojke bilo je da sam joj, umjesto da sam je odgovorila od toga i govorila joj gospodinu Bogu, ja sam je dala novčanik u ruke da može izvršiti pobačaj i da bi smirila svoju savjest, ne znam može li se to još nazvati savjest što sam tada učinila. Dala sam joj toliko novca da može ići u najpoznatiju kliniku za pobačaj, da ne bi poslije toga imala bilo kakvih posljedica. I kao u ovoj zgodi financirala sam još neke, da ne kažem mnoge pobačaje. To je tako strašno kada na to sada mislim. Svaki put kada se tako proljeva krv jedinog djeteta za sotonu je kao velika žrtva paljenica i to je svečana gozba za đavola. On trlja ruke i pleše od veselja,
a našega gospodina Isusa Krista boli kao kod njegove smrti na križu. I po tim bolovima drhti on i trpi veoma mnogo svaki put kada nerođeno, nevino dijete biva na smrt ubijeno. U knjizi života mogla sam naime također vidjeti kako nastaje život. Vidjela sam kako se tog časa stvara duša. U času kada sjemena stanica susretne jajnu stanicu, tada bljesne predivna iskra koja isijava svjetlo, koja ima izvor u svjetlosnom suncu Boga Oca. I utroba žene koja postaje majkom bude obasjana zrakama te nove duše u času kada njezina jajna stanica bude oplođena. A kada dođe do pobačaja, tada ta duša vrišti i jauči od velike boli, makar joj nisu oblikovane ni oči ni ostali udovi. I čitava zajednica svijetih, čitav ono strani svijet čuje te krikove i to jaukanje. Kada jedna nova sa Božjom pomoću stvorena duša bude ubijena. Čita nebeski svod trese se pod tim krikom i čuje ga se od jednoga kraja do drugoga, glasno i jasno kao jeka u brdima. U paklu se također čuje glasni krikovi, ali tamo su to krikovi radosti, koje svi đavoli izbacuju za slavlje toga dana i pritome izvode ples veselja. Neposredno poslije toga otvaraju se u paklu neki pečati i izlaze vani grozne nakaze, koje bivaju puštene na zemlju da bi iznova napastovali čitavo ljudstvo i zavodili u stramputice. Posljedica je toga da su ljudi uvijek još jače zarobljeni od Sotone, uvijek sve više padaju u grijehe uživanja, uvijek nadolaze nove ovisnosti i događaju se sva ta teška i grozna zodjela o kojima dnevno slušamo i gledamo vijestima, i za koje mi svaki put mislimo da ne može doći nešto gore, da bismo sljedećega dana po novim zlodjelima vidjeli da ipak moguće već rasti u zlodjelima. Imate li uopće predodžbu koliko beba bude dnevno ubijeno na čitavome svijetu? Nije nam više moguće predstaviti veličinu toga strašnoga zločina. Mi gazimo u krvi te nevine djece i to govorimo i ne zapažamo. To je za nas normalno i već ispada u svakodnevnicu. Ako se netko diže protiv pobačaja, obilježava ga se kao fanatik ili konzervativac, staromodan, donekle i lud. I to je jedno od velikih problema paklenog kneza, Sotone. Što će biti s našim svijetom ako je cijela nevine krvi svakog pojedinog nerođenog djeteta toliko da jedan novi đavao bude spušten slobodno na zemlju? Uskoro će nam našem svijetu postati tama od brojnih đavola koji budu pušteni. Tada sam vidjela kako sam uronjena u tu krv nevine djece i njome oblivena. I posve suprotno procesu pranja na našem svijetu, moja bijela duša je postala po tom pranju u krvi sve tamnija i neuglednija, dok nije postala posve crna. I nakon te povijesti sa pobačajima uopće nisam više apsolutno imala osjećaj za grijeh. Za mene jednostavno više nije postojao grijeh. Sve bilo dopušteno i moje ponašanje mi je pri tome dobro došlo. Ja sam pomagala ljudima, nisam jedno bila savršena da sam tim ljudima pomagala na sigurnom putu u pakao. I na površinu je došlo još nešto drugo, što nikako nisam zapamtila niti mi je došlo na pamet, jer sam i sama bila na platnom popisu đavla. Pokazane su mi sve bebe koje sam ja sama obila, koje sam ja pobacila. I upravo tako kao što vi sada nisam u prvi čas znala kako, kada i gdje, i pokazalo mi je odmah i to sam tada imala posve jasno pred očima. Rekla sam vam još na početku da sam ja sama kao metodu zaštite za planiranje obitelji protiv začeća izabrala spiralu i dala je postaviti u mene. I uz bolno čuđenje morala sam sada vidjeti u knjizi života koliko je mojih jajnih stanica bilo oplođeno i bile su u stanju da se i razvije u male bebe. Vidjela sam mnoge svjetlosne iskre koje bi se zapalile kod stvaranja ovih duša, a čula sam krikove tih duša koje su bile istegnute iz ruke Boga Oca. Najednom sam shvatila razlog zašto sam uvijek bila tako slabe volje, ogorčena i neraspoložena. Bila sam slabe volje, često sam bila nedopustina, neobuzdana i mrzavoljna pred svojim bližnjima, pred svojoj obitelji. Čitav sam dan bila frustrirana, ništa me nije mogla zadovoljiti. Često bi me napadale strašne depresije. I kao da su mi tada pale ljuske s očiju, jednostavno i posve jasno, ja sam se pretvorila u stroj za ubijanje beba. Sve to učinilo da uvijek dublje tonem u blato grijeha. Kako sam se mogla na početku toga cijeloga pregleda svojega života umisliti i ponosno izjaviti da nisam nikoga ubila? I kako sam mogla nekog drugog koji je meni izgledao predebeo ili mi je bio nesimpatičan odbaciti na stranu, prezirati, da pače grubo s njim postupati, jednostavno odbaciti? Kako sam mogla tako oholo ponašati se, a bila sam najobičnija ubojica? Također mi je bilo pokazano da se ljude može ubiti ne samo pucanjem iz pištolja. Ne, često je dostatno.
kada ga se bez razloga mrzi, kada mu se zlo želi ili čini, kada nekoga izljeva zavist protiv te osobe. I već time se može nekoga ubiti. Ubojstvo u obitelji ili u nekom selu počinja se vrlo često po tim radnjama koje mi često smatramo samo neopasnima, makar zlima. Sagriješio bludno. Sada kod šeste zapovjedi ne sagriješio bludno, rekla sam samoj sebi. Evo konačno, barem u ovoj zapovjedi, ne možete mi prebacivati ikakve prekršaje. Ne možete mi prebacivati ikakvog ljubavnika, jer sam čitavog života samo sa svojim mužem intimno živjela i to je bio moj prvi i posljednji, naime, moj suprug. Nedom je pokazano da sam svaki put kada sam pokazivala svoje razgoličene grudi, izlagala moje tijelo u seksi bikiniju, te strane ljude na to navodila, da me požale, da pri tome imaju zle misli i da time sagriješi. Na taj posao jednostavan način sam tako usput pala u preljubu. Ali također sam svojim načinom, što sam uvijek druge žene savjetovala, da trebaju biti nevjerne svojim muževima kada bi ih me rekla: ne budite glupe, tajno im naplatite, ne opraštajte im, nego se čim prije rastavite. Jedino tim riječima i tim zlim savjetima sudjelovala sam u gnjusnom preljubu. Tako sam pri tome pogledu svojega života jasno spoznala da su takozvani grijesi tjelesnog uživanja gnjusni. Oni izravno vode u prokletstvo i treba ih posve odbaciti, pa makar ih mnogi ljudi dan danas smatraju normalnim i kažu da se to smije činiti i da je to u redu. Da ovo ili ono iskustvo trebamo sami iskusiti, da se mora iskušati da bi se vidjelo osjećaje ili se pritom uživanje ili se dolazi do posebnog vrhunca. Mnogi se čak ne susretnu to usporediti sa životinjama, kad dokaz za svoje ponašanje kažu: ponašajmo se tako neobuzdano kao divlje životinje. Također se često donosi argument za homoseksualnost da je ona posve ravna i da je Bog odobrava, jer je već dokazano da kod životinja ima homoseksualnih parenja. Da, ne zapažamo li pri tome sebi za uzor uzimamo životinje, a to je isto kao i odbaciti dušu. Ono što nas obilježava kao Božju sliku, naime od njega u svakom čovjeku stvorenu neumrlu dušu, bacamo tim pred pse. Nažalost, ja sam se svom životu otrgnula od Božje ruke. Morala sam sa žalošću tvrditi da grijeh nije samo izvršiti čin, nego također da mogu teško griješiti u najskrivenijim mislima i u svojoj duši. Kaže se također u priznanju grijeha u mislima, riječima i djelima. Za mene je također bilo bolno morati spoznati da svi ti učinjeni grijesi imaju posljedice, još kroz drugo vrijeme dalje djeluju. Grijeh preljuba, bolje rečeno grijesi preljuba, mojega oca njegove djeci nanio je mnogo štete i guši njihove duše. Ja sam time postala prezirateljica svih muškaraca, a moja braća su postala pravi otisci, prave kopije svojega oca, koji svugdje na veliko govore da su pravi mačo muškarčine, pravi ženskaroši i velike pjandure. I time se oni još ponose, govore o tome ponosno pred svim svijetom. Oni nisu ni malo svjesni kako teško škode također svojoj vlastitoj djeci. Zbog toga sam vidjela svojega oca kako na drugome svijetu tako gorko plače. On je tek tamo shvatio i uvidio kako su teško njegovi sinovi, također njegove kćeri, naslijedili njegove grijehe. I očio je kako se time štetu nanio Božjem redu i stvorenju Boga oca. Dragi slušatelji Radio Marije, nakon kratke glazbene stanke vratit ćemo se na komentiranje današnjeg pročitanog teksta.
Evo, dragi slušatelji, nakon pročitanog kratkog teksta od nekih 15-20 minuta, malo ćemo razgovarati o ovome, onome što ja zapravo vidim kao negativno, a naravno i ono što ste vi, dragi slušatelji, mogli čuti. Ne obi kao peta Božja zapovljed, kao što je doktorica Gloria Polo navela, ne znači samo fizički nekome oduzeti život, pištoljom nekoga ubiti ili nečim drugim, nego samim nagovaranjem da neko počini život, svakako mi vršimo ubojstvo. Ovdje svoga iskustva doktorica Gloria Polo je u nekoliko navrata svojoj rodbini, svome nećaku i njegovim djevojkama davala, govorila o mogućnosti kontracepcije, u ovom pogledu o spirali, na koji su način oni radili kako ne bi došlo do začeća. I ona čak u svome životu, kada je došla u knjizi života, odnosno kada je došla u raj, odnosno u čistilište, vidjela je kako kod svakoga seksualnog odnosa, kada sjemena stanica dođe u jajnu stanicu, dođe do iskre, kada se budi nešto prelijepo, ono što Bog zapravo i želi, to jeste rađanje života, i sa spiralnom stanicom mi to živo biće ubijamo, a tada s druge strane najveće djelo koje može Satona uraditi jeste učinjeno. Plješće, veseli se, sve ono uživanje, veliki hedonizam koji se može učiniti kod Satone jest tada učinjen. Uživanje u ubojstvu nerođenoga djeteta. To je ono zapravo što Satona napose veliko slavi. I ovaj dobar primjer, kao što govori doktorica Gloria Polo, kod ubijanja nerođene djece svakako je ono što ostavlja utisak i u današnjem životu. S druge strane, kada govorimo o
ne sagriješi bludno, šestoj Božjoj zapovjedi, doktorica Gloria Paula rekla da je čitavog života bila vjerna svome suprugu, da nije imala ljubavnika. A s druge strane ćemo se vratiti na refleksiju, drugu stranu medalje. Ona zapravo nije imala ljubavnika, ali svim svojim prijateljima, svojim prijateljicama nagovarala da varaju svoje supruge, ukoliko je suprug njih prevario da one to trostruko više vrate ili naravno da se čak rastanu od njega. No s treće strane je bitno je važno naglasiti da je ona isticala svoje tijelo, svoje obline, svoje grudi kada je išla na bikiniju na plažu. Svojim seksualnim bikinijama ona je odvraćala muške poglede koji su maštali kako opće seksualni čin sa njom ili kako oni zapravo u tome trenutku zgriješi. E to je ono svakako, dragi slušatelji Radio Marije, što nas u ovom trenutku treba na neki način odvratiti od bilo kakvih seksualnih pažnji, bilo kakvih seksualnih razmišljanja kada nekoga vidimo, naravno u bikiniju na plaži. To je ono zapravo što ta osoba čini grijeh i kada dobije uvid knjigu života, tada će joj sve biti jasno. Ovo su one dvije stvari koje smo danas svakako iznijeli ovdje, to jeste ubijanje i ne sagriješi bludno kao jedne, možemo reći, činjenice koji mi govorimo da i nerado činimo ili da i ne činimo, ali nismo toliko svjesni koliko sama peta Božja zapovjed neubijanje je toliko prisutna kod nas kada mi druge nagovaramo, ali ovdje najviše kod pobačaja, kod nerođene djece. I naravno kod šeste Božje zapovjedi ne sagriješi bludno, kada mi ističemo svoju seksualnost ili kada mi nagovaramo druge ljude da čine grijeh. To je ono što trebamo izvući kao poruku iz ovoga svega. Dragi slušatelji, nadam se da vam je ova danas emisija bila poučna, da ste mogli nešto korisno izvući iz nje. A naravno, sljedećoj osmoje govorit ćemo o sljedećoj Božjoj zapovjedi, to jeste ne ukradi. Koliko se mi libimo i čak ne želimo da ukrademo tuđe stvari, ili čak sljedeća Božja zapovjed ne reci lažna svjedočanstva, koliko smo mi oprečni oko toga. Hvala vam, dragi slušatelji, što ste i danas bili u emisiji, sedmoj emisiji svjedočanstva doktorice Gloria Paula. Danas, kao i prošli emisija, s vama je bio Dražen Janko. Ostanite dalje na valovima Radio Marije. Mir i dobro.